I nakon što smo čuli taktove ukrajinske glazbe u našem prošlom prilogu, bitno je i reći da Riječka luka je najfrekventnija luka u Hrvatskoj sa godišnjim uplivom i isplivom negdje oko 5000 zapisa brodova. Eto, to je znači to. A već kada smo kod isplova iz naše luke Rijeka, isplovit ćemo sada prema luci Maloga Lošinja. Prelijepi grad, najveći otočki grad, pogledajte što smo tamo našli. I evo nas, poštovani gledatelji, sada u jednom od najljepših krajeva u našoj Hrvatskoj. Dakle, kao što znate, u Hrvatskoj ima 1244 otoka, a najveće naseljeno mjesto na našim otocima je upravo Mali Lošinj, ovaj prekrasni grad iza mene, a direktorica turističke zajednice stoji pored nas, koja će nam naravno i nekoliko zanimljivih riječi još reći što je trenutačno aktualno upravo na otoku Lošinju. Prije svega, dobar dan, dobrodošli u našu emisiju Kigo, po prvi puta kao gošća. Idemo samo na brzinu nekoliko kratkih rečenica o Lošinju, da naše gledatelje upoznamo o Lošinju i nakon toga idemo na događanja. Hvala lijepo. Dobro nam došli na Lošinj. Pa evo, Mali Lošinj je najveće naselje na otoku Lošinju. Naš lošinjski arhipelag je prekrasan arhipelag koji znači naša turistička zajednica je jedna koja ima upravo taj epitet arhipelaga, tako da onda obuhvaćamo i otok Lošinj, jedan dio otoka Cresa, Punta Križe i male otoke Susak, Unije, Ilovik i još nekoliko nenaseljenih otoka. Imamo oko 8000 stanovnika i na malim otocima imamo između 200 i 400 stanovnika. Teško je reći koji je dio najljepši, ja mogu reći samo ono što je zadnjih par godina krasilo titulama šampiona, a to da je Mali Lošinj bio šampion Hrvatske, dobio turistički cvijet 2007. godine. Za 2008. godinu je Veli Lošinj šampion turizma u kategoriji malog mjesta na Jadranu, dobio je plavi cvijet, a ove godine je Mali Lošinj hrvatski kandidat za Zlatni cvijet Europe. Rekli ste da su dani Ambroza Haračića, on je naravno Lošinjanima jako dobro poznat, međutim ljudi izvan Lošinja možda malo manje znaju ko je to bio i upravo zbog čega se obilježavaju njegovi dani ovdje na Lošinju. Možemo kratko reći da je Ambroz Haračić čovjek koji je bio botaničar, koji je proučavao našu floru, proučavao je našu klimu i upravo na osnovu njegovih istraživanja, on je bio i profesor na pomorskoj školi, upravo na osnovu njegovih istraživanja koje je slao u svijet, došli su nam prvi gosti i na taj način je počeo, rekli bismo, naš turizam i budući se pokazalo da je naša klima izuzetno povoljna za osobe koje imaju bronhijalne probleme. 1892. godine je Mali Lošinj i Veli Lošinj proglašeni su klimatskim lječilištem, tako da se od onda je počeo naš turizam sa zdravstvenim turizmom. Najprije je počeo sa zimskim turizmom, mi sad to pokušavamo obnoviti, iako to je jedan dugoročan ciklus, ali mislimo da je evo Ambroz Haračić jedan od najvažnijih osoba iz povijesti Lošinja i upravo na njemu je naglasak ovih dana. I poštovani gledatelji, evo nas sada u jednoj od novih dvorana ovdje koja je u povijesti bila vrlo bitna za društveni događaj u Lošinju. Inače se zove Palazzo Kvarner i ovdje se događalo svega i svačega. Ispijanje kavica u 19. stoljeću, razgovori o povijesti i budućnosti Lošinja, a danas, u tijeku današnjega dana, ovdje predstavljamo najvažniju vjerojatno osobu za cijelo područje grada Maloga Lošinja i to nam je Ambroz Haračić. S nama je također i profesorica povijesti koja će nam nešto malo više reći o ovoj znamenitoj osobi po kojoj nosi čak i srednja škola ime. Pa evo čujemo sada, dakle, tko je bio uopće Ambroz Haračić, kad se rodio i po čemu je on toliko važan za grad Lošinj? Evo ovako, Ambroz Haračić rođen je u 19. stoljeću, 1855. godine i do 1916. godine živio u vrijeme austrijske vlasti, a možemo reći da je on najzaslužniji Lošinjan. O njemu se ne može reći nešto u jednoj rečenici, jer je on zaslužan za najmanje 10 akcija, inicijativa i znanstvenih radova i tako dalje.
Na početku treba naglasiti možda, jer je tema ove izložbe Haračićev herbarij, da je velik njegov doprinos na polju botanike, istraživanje vegetacije. On je objavio dosta znanstvenih radova i knjiga o tome, sakupljao je bilje 30 godina i objavio mnoge knjige, obišao više od 200 lokaliteta, a u herbariju u Zagrebu nalazi se jedna zbirka od preko 4000 njegovih herbarijskih listova. Ali to je samo jedan dijelić njegovih zasluga za Lošinj. Njegove zasluge su vezane i za pošumljavanje Čikata, zatim za istraživanje klimatologije, meteorologije, za osnivanje meteorološkog observatorija u sastavu škole. Evo, treba i da je bio profesor škole, tada je bila to pomorska škola, zvala se Nautika, a ona je danas u čast njemu i nazvana Srednja škola Ambroza Haračića, dakle bio je i profesor osim što je bio znanstvenik, bio je i rodoljub, djelovao je u Narodnom preporodu, poticao i zalagao se za hrvatsku čitaonicu, za hrvatske škole, zatim njegove su zasluge u pokretanju turizma na Lošinju. Dakle, na temelju našeg višegodišnjeg istraživanja lika i djela Ambroza Haračića došli smo do zaključka da on kao takav nije dovoljno eksponiran i dovoljno prezentiran u Lošinju. Pa smo izašli u biti u javnost sa ovom jednom inicijativom od 6 točaka koja mislimo da će pomoći njegovoj boljoj prezentiranosti njegovog rada i njegove predanosti u Lošinju. A to su redom: obilježavanje dana Haračićevog rođenja 5. prosinca, spomen ploča na kuću u kojoj se rodio i na kuće u kojima je živio, realizacija projekta Mali botanički vrt i sanacija arboretuma u uvali Ostrugova, osnivanje zavičajne zbirke, prostor za edukativni i informativni punkt i realizacija projekta Haračićeve staze. Evo, mislimo da sa tih par relativno jednostavnih i ne previše skupih točaka i projekata bi se moglo njegov lik bolje prezentirati u Lošinju i bolje ga valorizirati turistički. Ja bih samo htjela reći da je ova izložba i prezentacija kolektivni rad. Prije svega tu su sudjelovali mladi povjesničari Srednje škole Ambroza Haračića, zatim je tu dizajn i produkciju svega osmislila Maja Briski i Zaneto Paulin i sudjelovala je udruga sakupljača ljekovitog i jestivog bilja Ambroz Haračić i mnogi prijatelji koji su nam dali podršku. Ovdje na ovim herbarijima je 22 vrste bilja, tamo su endemske vrste bilja, tamo je isto su instalacija koja je podsjeća na Haračićev vrt u dvorištu njegove kuće, gdje je on označavao biljke sa pločicama i hrvatskim i latinskim nazivima. Tu je isto jedno 20-ak tih primjeraka. Koji ti dio povijesti najviše voliš? Pa evo lošinjsku povijest o Ambrozu Haračiću. A o Kleopatra, to ništa? Pa to je, mislim, to više ona. Evo, znači ti bi htjela biti Kleopatra u biti? Pa ne baš, ali mogli bi recimo. Koji ti je oko najjači lik u povijesti? Najjači lik? Ambroz Haračić, naravno. Onda, a ovo ništa oko ženski neki likovi? Pa Ambroz Haračić. A, opet, to je Ambrozija onda Haračić.